Muž i trudna žena nestali su u Nacionalnom parku Mljet 17 godina kasnije. Što je pronađeno? Zovem se Gordana i prije 17 godina moj život se raspao na 2 dijela koja nikad više nisam mogla spojiti. Jeste li ikada osjetili prazninu grljenja samo zraka gdje bi trebala biti vaša kći? Jeste li se ikada probudili usred noći misleći da ste čuli njen glas, samo da shvatite da je to bio samo vjetar koji udara o prozor? Ako imate djecu, možda razumijete dijelić terora koji živim svaki dan otkako je Marina nestala. Bio je rujan 2007. kada me nazvala zadnji put. Marina je bila trudna 6 mjeseci, blistava kao što je nikad prije nisam vidjela. Mama, rekla je tim slatkim glasom koji još uvijek odjekuje u mojim noćnim morama. Tomislav i ja idemo provesti vikend u Nacionalnom parku Mljet. Trebam mir prije nego beba dođe. Trebala sam je moliti da ne idu. Trebala sam izmisliti neki izgovor, pretvarati se da sam bolesna, bilo što. Ali nisam. Samo sam joj rekla da pazi na sebe i da nazove kad stignu. Taj poziv nikad nije došao. Marina je imala 32 godine kada je nestala. Bila je profesorica književnosti u srednjoj školi u Dubrovniku, voljena od svih učenika. Tomislav, njen muž, radio je kao brodski inženjer. Bili su zajedno 8 godina, u braku 5. Nakon 3 spontana pobačaja, ta trudnoća je bila čudo. Još uvijek čuvam ultrazvuk koji mi je pokazala 2 tjedna prije nego što je nestala. Bio je dječak. Htjeli su ga nazvati Matej, kao mog oca. Ako imate više od 55 godina kao ja, znate da nas život uči prihvaćati gubitke. Gubimo roditelje, prijatelje, ponekad partnere. Ali izgubiti kćer bez znanja kako, bez tijela za pokopati, bez mogućnosti da kažete s Bogom, to nije gubitak, to je beskrajna tortura. To je živjeti suspendirana između nade i očaja. To je umirati pomalo svaki dan bez olakšanja smrti. Sjećam se svakog detalja tog zadnjeg dana. Marina je došla na ručak kod mene, kao što je činila svakog četvrtka. Pripremila sam sarmu, njeno omiljeno jelo od djetinjstva. Jela je s apetitom, milujući trbuh i govoreći da i Matej voli bakinu hranu. Razgovarale smo o bebinoj sobi. Htjela ju je obojiti svjetlo plavo s bijelim oblacima na stropu. Tomislav je već sastavio krevetić, onaj drveni krevetić koji je bio njen kad je bila beba, koji sam čuvala sve ove godine. Jesi li sretna, ljubavi moja? Pitala sam dok mi je pomagala prati suđe. Marina je stala, stavila ruku na moje lice i rekla, mama, nikad nisam bila ovako sretna. Napokon sve ide kako treba. To su bile skoro zadnje riječi koje sam čula od nje osobno. Da sam znala, snimila bih svaku sekundu. Zapamtila svaki pokret, sačuvala njen miris, zvuk njenog smijeha. Otišli su u petak ujutro. Tomislav je iznajmio auto jer je njihov bio na servisu. Volkswagen Golf srebrni, registracija DU 342 ML. Znam te detalje napamet jer sam ih ponovila 1000 puta policiji, privatnim istražiteljima, bilo kome tko je obećao pomoći da ih pronađem. Nacionalni park Mljet nalazi se na otoku Mljetu, jednom od najljepših mjesta u Hrvatskoj. Marina je uvijek voljela to mjesto, borove šume, slana jezera, mir koji samo otok može pružiti. Kad je bila dijete, vodili smo je tamo svako ljeto. Poznavala je svaku stazu, svaki kutak. Zato, kad su rekli da se izgubila, znala sam da je to laž. Marina bi mogla hodati po Mljetu zatvorenih očiju. Znam da ima mnogo ljudi poput mene koji su izgubili voljene, sinove, kćeri, supruge, muževe, majke, očeve i učinili sve što su mogli da pronađu odgovore koji bi ih utješili. Ako moja priča dodirne vaše srce, pretplatite se na kanal Priče o neriješenom nestanku. Aktivirajte zvonce jer svaki dan dijelim istinite priče koje moraju biti ispričane. Vaša podrška mi pomaže da dosegnem još više ljudi koji trebaju znati da nisu sami. U nedjelju, kad se nisu vratili kako je planirano, pokušala sam ne paničariti. Možda su odlučili ostati još jedan dan. Marina je ponekad bila tako spontana. Ali kad sam nazvala njen mobitel i bio je isključen, kad sam nazvala Tomislava i također se nije javio, moje srce je počelo ubrzano kucati. Nazvala sam hotel gdje su trebali odsjesti. Da, prijavili su se u petak popodne, ali nisu se pojavili u subotu ujutro i nisu se odjavili.
U ponedjeljak ujutro, u 6 sati, već sam bila u policijskoj postaji. Policajac na dužnosti, mladić koji bi mogao biti moj unuk, zapisao je sve sa smirenošću koja me duboko iritirala. Gospođo, odrasli imaju pravo nestati ako žele, rekao je. Skoro sam skočila preko pulta. Moja kići je trudna 6 mjeseci. Ona ne bi nestala svojevoljno. Trebalo je 48 beskrajnih sati prije nego što je započela službena potraga. 48 sati u kojima nisam spavala, nisam jela, samo sam hodala gore dolje zovući sve bolnice, sve klinike, sva mjesta koja sam mogla zamisliti. Tomislavovi roditelji, Ante i Mirjana, bili su jednako očajni kao ja. Ujedinili smo se u tom očaju, iako smo se prije jedva razgovarali. Kad je potraga konačno počela, pronašli su iznajmljeni auto parkiran blizu ulaza na jednu od najudaljenijih staza u parku. Bio je zaključan, s njihovim prtljagom u prtljažniku. Marinina torba bila je na stražnjem sjedalu, s novčanikom, dokumentima, sve netaknuto. Tomislavov mobitel bio je u središnjoj konzoli, baterija ispražnjena. Njen nikad nije pronađen. Staza gdje je bio auto vodi do dijela otoka koji turisti rijetko posjećuju. To je šetnja od 3 sata kroz neravni teren do izoliranog zaljeva. Zašto bi išli tamo? Marina je znala opasnosti teških staza u svom stanju. Bila je oprezna, uvijek je bila. Od malena sam je učila da ne riskira nepotrebno. Timovi za potragu pretražili su svaki centimetar te staze i okolnih područja. Koristili su pse tragače, helikoptere, ronioce za pretraživanje zaljeva i jezera. Ništa. Niti jedan znak da su uopće započeli stazu. Kao da su isparili s parkirališta. Prve sedmice bile su magla službenih lica. Obrazaca, pitanja ponavljanih do iznemoglosti. Znate li je li vaša Kači imala neprijatelje? Je li njihov brak bio dobar? Je li bilo financijskih problema? Jesu li koristili drogu? Svako pitanje bilo je ubod noža. Kako objasniti tim strancima tko je Marina zaista bila? Kako ih natjerati da razumiju da ona nikad ne bi napustila sve? Posebno trudna s bebom koju je toliko željela. Unajmila sam privatnog istražitelja novcem od moje mirovine. Željko Novak, bivši policajac koji je obećao rezultate. Otkrio je da je Tomislav podigao 5.000 eura s računa 2 dana prije putovanja. Zašto bi mu trebalo toliko gotovine? Novak je sumnjičavo pitao. Ali ja sam znala odgovor. Kupovali su rabljeni auto od prijatelja čim se vrate. Marina mi je rekla o tome. Prijatelj je potvrdio, pokazao poruke gdje su se dogovorili. Policija je počela insinuirati da su možda namjerno pobjegli. Ponekad ljudi žele započeti novi život, rekao je glavni istražitelj, čovjek po imenu Branimir Kovač, kojeg sam počela mrziti svakim vlaknom svog bića. Možda je bilo nešto što niste znali o njihovom životu. Kao da ne poznajem vlastitu kćer. Marina i ja razgovarale smo svaki dan. Govorila mi je sve, o jutarnjim mučninama, o tome kako je Tomislav razgovarao s njenim trbuhom svaku večer prije spavanja, o planovima da pretvore ured u bebinu sobu. Slikala je mural na zidu, čarobnu šumu sa nasmiješenim životinjama. Ostavila ga je napola završenog. Još je tamo, nedovršen, kao sve u njenom životu. Nestanak je bio u lokalnim novinama nekoliko tjedana. Par nestaje na Mljetu, postalo je misterij se nastavlja i zatim policija bez tragova u slučaju Mljet. Onda su prestali govoriti o tome. Nove tragedije zauzele su naslove. Marina i Tomislav postali su statistika, samo još 2 imena na listi nestalih osoba. Ali ja nisam mogla stati. Ispisala sam 1000 postera s njihovim fotografijama. Marina se smiješi, ruka na naraslom trbuhu. Tomislav pokraj nje, zaštitnički. Nestali, molimo, bilo kakva informacija. Lijepila sam ih na svaki stup, svaku autobusnu stanicu, svako mjesto koje sam mogla doseći. Kiša ih je uništavala, ja sam printala nove. Ljudi ih skidali, ja sam stavljala nove. Išla sam na televizijske emisije moliti za pomoć. Sjedila pod vrućim svjetlima, pokušavajući ne plakati dok sam pokazivala njihove fotografije. Moja kći je bila trudna 6 mjeseci, ponavljala sam. Trebala je medicinsku njegu. Netko je morao vidjeti nešto. Ali tjedni su postali mjeseci i ništa. Škola gdje je Marina predavala održala je bdijenje.
Učenici su plakali, palili svijeće, čitali pjesme koje ih je naučila. Jedan od njih, dječak po imenu Luka, pronašao me poslije. Profesorica Marina rekla je da će se vratiti s poklonima za razred, rekao je kroz suze. Obećala je. Da, takva je Marina bila. Uvijek mislila na druge. 6 mjeseci nakon nestanka, na datum koji je trebao biti Matejev rođendan, slomila sam se. Potpuno. Probudila sam se vrišteći njeno ime, uvjerena da je čujem kako me zove. Moja susjeda Kata pronašla me u vrtu u 3 ujutro, kopajući zemlju golim rukama, tražeći nešto što ni sama nisam znala što je. Provela sam 2 tjedna u psihijatrijskoj bolnici. Rekli su da sam doživjela nervni slom. Sedativi, terapija, prazne riječi o procesiranju tugovanja. Kako procesirati tugovanje za nekim tko možda još živi? Kako oplakivati nekoga tko možda negdje treba vašu pomoć? Kad sam izašla, otkrila sam da je slučaj službeno zatvoren kao nestanak bez dokaza o zločinu. Kovač nije imao pristojnosti da me osobno obavijesti. Dobila sam formalno pismo, birokratsko, hladno. Nakon opsežne istrage nisu pronađeni dokazi kriminalne aktivnosti. Slučaj će ostati otvoren, ali se više ne smatra aktivnim. Otišla sam u postaju napraviti scenu. Vikala sam, plakala, prijetila tužbom svima. 2 policajca morala su me odvući van. Gospođo, razumijemo vašu bol, rekao je jedan od njih, premlad da razumije bilo što o boli. Ali ne možemo ništa više bez novih dokaza. Novi dokazi. Kao da se dokazi pojavljuju iz ničega. Kao da nisam pretražila svaki kutak Marininog života, tražeći nešto, bilo što bi objasnilo nemoguće. Pregledala sam njene e-mailove, stare dnevnike, fotografije. Tražila sam znakove koje sam propustila, upozorenja koja sam ignorirala. Nije bilo ničega. Samo sretna žena koja čeka bebu s muškarcem kojeg voli. Tomislavovi roditelji su se nosili s tim drugačije. Ante je doživio srčani udar 8 mjeseci kasnije. Preživio je, ali nikad više nije bio isti. Mirjana je razvila ranu demenciju. Liječnici su rekli da trauma može ubrzati takve stvari. Sada ponekad zaboravlja da je Tomislav nestao, pita kad će je posjetiti. Zavidim toj milosti zaborava. Ja nisam imala tu sreću. Moj ostaje okrutno jasan, ponavljajući svaki trenutak, svaku odluku, svaku neizgovorenu riječ. Što da sam inzistirala da idem s njima? Što da sam se pretvarala da sam bolesna da bi Marina ostala sa mnom? Što da? 2 najokrutnije riječi u hrvatskom jeziku. 10. godina bez Marine bila je kad sam skoro odustala od života. Imala sam 72 godine i svaki dan je bio teži od prethodnog. Još sam tražila, ali mehanički, bez stvarne nade. Zvala sam policiju na godišnjicu nestanka, dobivala isti odgovor. Održavala sam Facebook stranicu s njihovim fotografijama, dijelila u grupama nestalih osoba. Nekoliko lajkova, nekoliko dijeljenja, nikakve stvarne informacije. Tada sam upoznala Danicu. Danica Petrov izgubila je sina 15 godina ranije u sličnim okolnostima. Nestao je tijekom planinarenja na Plitvicama. Nikad pronađen. Pronašla me preko Facebook stranice, poslala poruku. Znam točno kako se osjećate. Nitko drugi ne razumije. Počele smo se sastajati na kavi svakog utorka. 2 stare žene spojene najgorom mogućom boli. Danica me naučila trikove za preživljavanje. Kako se nositi s važnim datumima, kako odgovoriti kad dobronamjerni ljudi kažu morate krenuti dalje, kako živjeti kad je dio vas trajno odsutan. Najgori dio, rekla je Danica jednog dana, nije ne znati jesu li živi ili mrtvi. To je što svijet nastavlja kao da nikad nisu postojali. Bila je u pravu. Novi profesori predavali su u Marininoj učionici. Drugi inženjer zauzeo je Tomislavov stol. Njihov stan prodali su njegovi roditelji da plate medicinske račune. Život je krenuo dalje, ravnodušan prema rupi koju su ostavili. 12. godine dobila sam poziv koji me natjerao da ponovno imam nadu. Čovjek je rekao da ima informacije o Marini i Tomislavu. Htio se sastati osobno. Vozila sam 3 sata do Zagreba, srce mi je lupalo u grudima. Bio je prevarant. Htio je novac da otkrije što zna. Kad je shvatio da nemam ništa za dati, nestao je. Plakala sam u autu 2 sata prije nego što sam mogla voziti natrag. Bilo je drugih poput njega tijekom godina.
Vidovnjaci koji su se kleli da znaju gdje su. Ljudi koji su bili sigurni da su vidjeli Marinu u drugoj zemlji. Teorije zavjere o trgovini ljudima, o otmici za prodaju beba, o međunarodnim mafijama. Svaka apsurdnija od druge. Svaka iskorištavajući moj očaj. 15. godine nešto se promijenilo u meni. Nije bila dramatična epifanija, samo duboki umor koji se pretvorio u drugačiju odlučnost. Ako policija neće ništa učiniti, ako su privatni istražitelji odustali, onda ću ja sama nastaviti tražiti, ali drugačije. Počela sam proučavati slične slučajeve u Hrvatskoj i susjednim zemljama. Otkrila sam uznemirujuće obrasce. U zadnjih 20 godina više od 300 ljudi nestalo je u nacionalnim parkovima i udaljenim područjima na Balkanu bez traga. Većina nikad nije pronađena. Istrage su slijedile isti obrazac. Intenzivna početna potraga, postupni gubitak interesa, eventualno zatvaranje slučaja. Stvorila sam mrežu s drugim obiteljima. Dijelili smo informacije, teorije, podršku. Majka iz Slovenije, otac iz Bosne, supruga iz Crne Gore. Svi žive istu noćnu moru, svi napušteni od sustava koji bi trebao štititi i služiti. Kroz tu mrežu sam saznala za Marka Jurića. Marko je bio bivši čuvar šume na Mljetu koji je otpušten 2 mjeseca nakon Marininog i Tomislavovog nestanka. Službeni razlozi bili su rezovi proračuna, ali njegova supruga koja me kontaktirala anonimno ispričala je drugačiju priču. Marko je vidio nešto tog vikenda u rujnu. Nešto što ga je toliko uznemirilo da je počeo piti, imati noćne more, govoriti nesuvislo o nisu smjeli biti tamo i rečeno mu je da šuti. Pokušala sam pronaći Marka. Selio se nekoliko puta, očito bježeći od nečega ili nekoga. Kad sam ga konačno locirala u udaljenom selu blizu Zadra, već je umirao od ciroze jetre. Alkohol mu je uništio jetru, život, možda i savjest. Sjela sam pokraj njegovog kreveta u bolnici. Bio je pri svijesti, ali krhak. Vi ste njena majka, nije bilo pitanje. Znao je tko sam. Žao mi je, šapnuo je. Bio je brod, nije bio za turiste. Vidjeli su nešto što nisu smjeli vidjeti. Prije nego što je mogao objasniti više, medicinska sestra je ušla govoreći da je posjeta gotova. Kad sam se vratila sljedećeg dana, Marko je umro tijekom noći, pogodno. Sestra je rekla da je bilo zatajenje više organa, ali strah u njenim očima pričao je drugu priču. Odnijela sam ovu informaciju policiji. Kovač, sada blizu mirovine, nije ni glumio interes. Svjedočenje umirućeg alkoholičara nije dokaz, rekao je s istim prezirom kao i uvijek. Gospođo, morate prihvatiti da neki ljudi jednostavno nestaju. Ali nisam mogla prihvatiti. Nekad sam konačno imala nit istine, koliko god tanka bila. Brod koji nije bio za turiste. Nešto što nisu smjeli vidjeti. Počela sam istraživati ilegalne aktivnosti na Mljetu u tom periodu. Krijumčarenje, trgovina. Što bi moglo biti toliko ozbiljno da opravda nestanak 2 ljudi, 3, računajući bebu. 17 godina. 6205 dana otkako je Marina nestala. Imam 89 godina sada i svako jutro je bitka ustati iz kreveta. Ne zbog starosti, iako moje tijelo protestira na svaki pokret, već zato što je svaki novi dan još jedan dan bez nje. Još jedan dan bez odgovora. Prošle godine dogodilo se nešto izvanredno. Mladi istraživački novinar po imenu Ivan Radić me je kontaktirao. Radio je seriju o neriješenim nestancima u Hrvatskoj. Za razliku od drugih, Ivan je stvarno istražio. Proveo je mjesece pregledavajući arhive, intervjuirajući ljude, prateći tragove koje je policija ignorirala. Ivan je otkrio da je tog vikenda u rujnu 2007. zaista bio neregistrirani brod u vodama oko Mljeta. Sigurnosne kamere obližnjeg odmarališta, snimke koje policija nikad nije zatražila, pokazivale su veliki brod bez identifikacije usidren blizu izoliranog zaljeva gdje su Marina i Tomislav navodno bili. Još više uznemirujuće, Ivan je pronašao dokumente koji pokazuju da su 3 druga para nestala u sličnim okolnostima na hrvatskim otocima u prethodnih 5 godina. Svi mladi, svi u udaljenim područjima, svi bez traga. Slučajevi nikad nisu službeno povezani. Kad je Ivan objavio svoju istragu, bilo je kratkog uzbuđenja.
Ljudi ogorčeni zahtijevajući da se slučajevi ponovno otvore. Obitelji drugih žrtava su se oglasile. Nekoliko tjedana mislila sam da ćemo konačno imati pravdu ili barem odgovarajuću istragu. Onda je Ivan doživio prometnu nesreću. Preživio je, ali s teškim oštećenjem mozga. Ne može više koherentno govoriti, a kamoli nastaviti istraživati. Publikacija je povukla priču, citirajući činjenične greške koje nikad nisu specificirali. Tišina se ponovno spustila na Marinin slučaj, ali nešto se promijenilo u meni. Skoro otkrivenje, praćeno brutalnim ušutkavanjem, potvrdilo je ono što sam sumnjala godinama. Marina i Tomislav nisu jednostavno nestali. Nešto im je učinjeno. I netko dovoljno moćan da prikrije nastavlja osiguravati da istina ostane zakopana. Nemam više snage boriti se protiv tog sustava. Moje tijelo otkazuje, moj bankovni račun prazan od trošenja na istražitelje i odvjetnike. Ali imam nešto što mi ne mogu oduzeti. Moj glas i moje sjećanje. Zato sam počela snimati ove videe, pričati ove priče. Ne samo Marininu, već svih nestalih koje je sustav iznevjerio. Ako ne mogu dobiti pravdu, mogu barem osigurati da ne budu zaboravljeni. Da se njihove priče nastave pričati, dok netko, jednog dana, ne bude dovoljno hrabar da otkrije istinu. Još sanjam Marinu svaku noć. Uvijek je trudna u tim snovima. Uvijek se smiješi. Uvijek će mi reći nešto važno. Probudim se prije nego što može govoriti. Grlo stegnuto neizgovorenim riječima. Matej bi sada imao 16 godina. Bili bio visok kao otac? Bili imao majčine zelene oči? Bili volio književnost kao ona? Ponekad, u mojim najmračnijim trenucima, nadam se da su umrli brzo, bez patnje. To je užasna misao za majku, preferirati smrt kćeri nad nepoznatim. Ali alternativa, da je patila, da me zvala, a ja nisam bila tamo, je nepodnošljiva. Danica je umrla prošle godine. Do kraja čekala je vijesti o sinu. Možda danas, govorila je svako jutro. Zavidjela sam joj na upornoj nadi. Moja se pretvorila u nešto drugo. Ne nadu da ću ih pronaći žive, već nadu da će istina biti otkrivena, da će odgovorni suočiti s posljedicama, čak i ako ne poživim da to vidim. Dobila sam anonimno pismo prošli mjesec. Samo jedan red. Potražite zapise o prodaji nekretnina na Lastovu u listopadu 2007. Lastovo je drugi otok, nedaleko od Mljeta. Moji artritični prsti borili su se s računalom, ali pronašla sam. 3 nekretnine brzo prodane tog mjeseca, sve istoj lažnoj tvrtki, sve za iznose daleko iznad tržišne vrijednosti. Nemam energije dalje istraživati. Ali možda netko tko gleda ovo ima. Možda netko s mladošću, resursima i hrabrošću može uhvatiti tu nit i povući dok se sva istina ne odmota. To je sve čemu se mogu nadati sada. Kuća gdje je Marina odrasla prazna je i tiha. Održavam njenu sobu točno kakva je bila. Knjige koje je voljela još na policama. Haljina koju je nosila na svom vjenčanju još u ormaru. Album fotografija trudnoće naglo završava u 6. mjesecu. Ponekad sjedim tamo i razgovaram s njom, pričam joj o svijetu koji ne vidi, o učenicima koji još pitaju za nju, o tome kako su trešnje u vrtu procvjetale lijepo ove godine. Znam da ljudi misle da sam luda starica, zapela u prošlosti, odbijajući prihvatiti stvarnost. Neka misle. Ne znaju kako je imati dio duše iščupan, ostavljajući ranu koja nikad ne zacijeli, samo se više inficira svake godine. Ne znaju kako je biti progonjen ne duhovima, već mogućnostima. Gdje je? Što se dogodilo? Zašto? Ako Marina nekako može čuti ovo, gdje god bila, želim da zna. Nikad nisam prestala tražiti. Nikad nisam prestala voljeti. Nikad nisam prestala vjerovati da će istina izaći na vidjelo. Nedostaje mi tvoj smijeh, tvoji zagrljaji, naši razgovori četvrtkom. Nedostaje mi vidjeti te kako postaješ majka, držati mog unuka, stariti zajedno. A ako oni odgovorni za njen nestanak gledaju, znam da postojite. Znam da ste pokrili svoje tragove, ušutkali svjedoke, korumpirali istrage. Ali istina ima način preživljavanja. Zakopana, ali ne mrtva. Jednog dana netko će progovoriti. Jednog dana dokumenti će biti otkriveni. Jednog dana pravda koja mi je uskraćena doći će po vas.
Možda neću poživjeti da vidim, ali umirem znajući da zlo koje ste učinili neće ostati skriveno zauvijek. Za sve vas koji ste izgubili nekoga bez objašnjenja, bez zatvaranja, bez čak tijela za oplakivati, niste sami. Vaša bol je valjana. Vaša potraga za odgovorima je pravedna. Ne dopustite nikome da vam kaže da krenete dalje ili pronađete mir. Nema mira bez istine. Nema kretanja dalje kad je dio vas trajno zaustavljen u tom strašnom trenutku kad ste shvatili da se neće vratiti. Nastavite tražiti. Nastavite pitati. Nastavite se sjećati. Jer dok se mi sjećamo, oni nisu potpuno izgubljeni. Marina živi u svakoj priči koju pričam, u svakoj osobi koju dodirne njenom pričom, u svakoj maloj akciji prema istini. Moje vrijeme se završava. Osjećam to u svojim umornim kostima, u mom srcu koje se bori da nastavi kucati. Ali prije nego što odem, morala sam ispričati ovo. Morala sam da svijet zna da je Marina Kovačević postojala, da je voljela književnost i trešnje iz našeg vrta, da je čekala sina po imenu Matej, da je nestala na Mljetu prije 17 godina i nikad nije pronađena. Nije bila samo statistika, bila je moja kačiji, a ja sam bila njena majka. I to, nikakav nestanak, nikakvo prikrivanje, nikakvo prolaženje vremena ne može izbrisati. Ako ste stigli do ovdje, hvala što ste slušali, što svjedočite, što se sjećate. To je sve što sada mogu tražiti, da Marina i svi ostali ne budu zaboravljeni, da se njihove priče nastave pričati dok istina konačno ne pronađe svoj put do svjetla.